projektu Zračne luce Zadar koja je ove godine premašila 24% povećanje u odnosu na 2019. koja ima vrlo veliki potencijal realizirati ovaj projekt i naravno Lučka uprava Split koja gradi novi terminal, paralelno se gradi u Šibeniku novi putnički terminal, ali Split kao naša najveća luka, putnička luka, gradi novi terminal i ovdje im je osigurano negdje oko 44% sredstava iz nacionalnog programa oporavka, ostatak ćemo osigurati kroz državni proračun, tako da će se i u Splitu realizirati ovaj vrlo važan projekt. Tako da evo, danas smo to potpisali, mislim da je to dobro. Danas ulaganja u prometnu infrastrukturu, to sam rekao, su nešto više od 3,5 milijarde eura, uglavnom iz europskih sredstava, što kroz operativni program, što kroz nacionalni program oporavka, naravno i koristeći i kreditna sredstva, sve više evokacije nakon poslovnog restrukturiranja, došao u fazu da može graditi i on nakon onog velikog investicijskog ciklusa i svih zadruženja da može i sam graditi dionice autoceste i završavati ono što je bitno u Hrvatskoj. Tako da je to što se tiče početka. Ministre, evo, vezano uz nacionalni plan oporavka i otpornosti, bila je i na samoj sjednici vlade točka vezana uz aneks, odnosno vlade. Možete li nam malo reći iz kojih izvora, koji iznosi i koji su? Pa dobro, mi smo imali, ovo je, danas je vlada donijela odluku, sada nas još se to konkretizirat će se s Europskom komisijom. Vi znate da je nama nacionalni program oporavka nakon korone došao zaista dobro, budući da je Hrvatska, kad govorimo o iznosu koji nam je na raspolaganju, što kroz bespovratne sredstva, što kroz zajmove, 3,5 milijarde eura dodatni kad govorimo o zajmovima, bitan i mi smo, kad govorimo o provedbi tog nacionalnog programa, u vrhu, odnosno vjerojatno i po podacima najbolji, budući da je već preko 3 milijarde eura natječaja raspisano da se provode projekti u svim resorima. Mi smo danas donijeli odluku, vidući da smo sagledavajući potrebe i drugih, naravno, to nije, kako bi rekao, to je živi organizam. Uvijek imate potreba da nešto modificirate, mijenjate, dodajete sukladno potrebama, tako da smo išli u modifikaciju u nacionalnom programu oporavka, vidjeli potrebe svih resora, kad gledamo energetici, kad gledamo o, naravno, vodnoj infrastrukturi, prometnoj infrastrukturi, obrazovanju, školama, vrtićima, svemu onome što treba, tako da smo sukladno tome išli u dodatno odnosno modifikaciju, čime bi zapravo omogućili dodatna financiranja i realizaciju vrlo bitnih projekata. Tu se najviše ističe, kad govorim, LNG terminal i dodatni pravci koji će se graditi, kad govorim o energetici, prema Sloveniji, odnosno prema Mađarskoj i dio koji će ići prema Bosni i Hercegovini, kad govorimo o plinovodima. Tu je naravno dodatno sredstva za obrazovanje i škole, tu je, kad govorimo o prometnoj infrastrukturi, nabavka novih autobusa na alternativni pogon i tako dalje i tako dalje. I to je vlada danas usvojila, sad će se u pregovorima s Europskom komisijom dogovoriti zapravo i donijeti konačnu odluku. Dakle, mi na raspolaganju uz ovih 5,5 milijardi bespovratnih sredstava imamo i tih 3,6 ili 3,5 povoljnih zajmova. Koliko od tog 3,5 ćemo mi iskoristiti? Sve ćemo iskoristiti. Znači, idemo na svih 3,5. Sve ćemo iskoristiti. Znamo li uvjete? Vidjet ćemo, to je sad stvar pregovora i dogovora s Europskom komisijom. Sve plan je da se do konačnici sve iskoristi. To je plan. A vidjet ćemo sada još u razgovoru s Europskom komisijom koliko i u kojoj mjeri, koji su uvjeti i tako dalje.